Na Stradunu obilježen dan Narcisa, naša sugrađanka Ivka Bebić-Stojkić svoju bitku protiv raka dobila je prije više od 4 desetljeća. Ja sam uvijek vjerovala, uvijek, od prvog dana. Nisam se bojala ni operirati, a imala sam samo 47 godina. Nisam se bojala, jer sigurno bit će dobro. Evo. Sutra kreće ljetni red letenja, a povijesna jezgra grada brvi turistima. I came here to see the city. Došao sam ovdje vidjeti grad, jako je lijep, posebno stari grad, sve je savršeno. Došli smo jučer, idemo sutra, ali najljepše su mi tvrđave i more. I'm just traveling for a few months. Ja putujem već mjesecima. Hrvatska je nevjerojatna zemlja. Čula sam puno o Dubrovniku, pa sam došla provjeriti. Ovdje sam 3 noći. Kažu da je to previše, no ne bih se složila. Upravo sam se kupala u vašem moru i apsolutno ga obožavam. Od 1. travnja Lokrum će biti otvoren za sve posjetitelje. Kreće ljetni plovidbeni red, brodovi će ići svakih sat vremena, a iste javne ustanove otkrivaju i kad stiže novi brod. Spavamo sat manje, noćas počinje ljetno računanje vremena. Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik Dubrovačke televizije. Prve subote proljeća tradicionalno se obilježava Dan Narcisa, spoj humanitarne akcije i javnozdravstvene kampanje koje je pokrenula Hrvatska liga protiv raka s ciljem podizanja društvene svijesti o važnosti preventivnih pregleda u svrhu ranog otkrivanja raka dojke i posljedično smanjenja smrtnosti. Već tradicionalno Dan Narcisa obilježen je i na Stradunu. Ja sam uvijek vjerovala, uvijek, od prvog dana. Nisam se bojala ni operirati, a imala sam samo 47 godina. Nisam se bojala, jer sigurno bit će dobro. Evo. S Narcisom u ruci, snažnim cvijetom s još snažnijom porukom kao simbolom dana posvećenom oboljelima od raka dojke, pred naše kamere stala hrabra Ivka Bebić-Stojkić. Ona je svoju bitku dobila prije više od 4 desetljeća. Slavila sam rođendan prije par dana, 42 godine od kako sam operirala desnu dojku. Prošle su. I Bogu hvala na vrijeme. Samo vodit računa o sebi. Vodit računa o sebi, na vrijeme poć i ne može faliti. Ne može stvarno. Svake se godine već punih 27 godina prve proljetne subote organizira humanitarna akcija koja u svijet šalje vrlo jasnu poruku upravo o važnosti prevencije. Akcija je ovo koju organizira Hrvatska liga protiv raka, a predsjednik Dubrovačke lige Davor Miloglav otkrio nam je detalje. Cilj ove akcije i svih naših akcija u ovom slučaju danas po pitanju dana Narcisa je edukacija i preventiva stanovništva. Kroz tu edukaciju i preventivu želimo educirati stanovništvo, u prvom redu žensko, ali i muško. Treba naglasiti da i muškarci mogu imati razdojke u malom postotku, ali je smrtonosan također. Mi ne možemo utjecati na dobijanje ove bolesti, zato mi je možemo usmjeriti u jednom i sasvim drugome pravcu da ne bude smrtonosa, nego izliječi na koncu konca. Nažalost, ovaj proljetni datum ipak ne odgovara cvijetu Narcisu koji ne podnosi visoke temperature. Od 15.000 cvjetova jedva su ubrali njih 1.000, no to ne umanjuje njegovu simboliku. Znak buđenja, znak nade, znak života, drugim riječima znak borbe, uspješne borbe protiv ove opake bolesti. To je razlog zbog čega je Narcisa ili dan Narcisa izabrana, baš zašto Narcisa izabrana za ovu vrstu bolesti. Ako uspijemo spasiti jedan život, spasili smo jedan život. Mi smo već puno toga postali. Koliko su naši sugrađani uopće svjesni važnosti prevencije, otkriva voditelj odjela plastične kirurgije i kirurgije dojke, ali potpredsjednik Lige protiv raka Dubrovnik Marko Margaritoni, koji ističe kako je pravi test bilo razdoblje pandemije. Potpuno nesmanjeno. Znači, mi smo zadržali vrlo visoku stopu individualnog skrininga, a to vam je skrining u kojem se žene ne pozivaju od Zavoda za javno zdravstvo, države ili bilo koga, nego same vlastitom odlukom idu k liječniku da bi se pregledavale i eventualno na vrijeme otkrile rak dojke. U posljednjih godinu dana stopa pregleda na našem je području čak i povećana, što dovodi i do konkretnih rezultata. Imamo izvrsnu stopu ranog otkrivanja raka dojke, sukladno tome rezultati liječenja su dobri i dobro je poznato da imamo jednu od
najmanjih smrtnosti, zapravo u Hrvatskoj sigurno najmanja smrtnost prema službenim statističkim podacima od raka dojke. Cijela ova akcija ne bi bila izvediva bez pomoći žena koje su otkrile zašto su odlučile doći i pomoći dijeliti narcise. Postoji mogućnost da svi dobijemo tu, nažalost, nesretnu bolest. Pa onda pomažemo i mislimo da je najvažnija prevencija, to je s ovim novcima što se skupi, prevencija je tu. I mislim da su žene zaista vrlo izdržljiva bića, ali naravno treba na vrijeme odreagirati. U džiru gradom svoj su narcis u znak podrške kupili i naši sugrađani. Za bolesne tete. Pogotovo mi žene, a pokušavam i onda njih dvojicu nekako malo senzibilizirati da i oni osjetu što to znači. Nema jednostavnog niti pouzdanog recepta za sprječavanje nastanka raka dojke. Najbolje što možemo napraviti jest da ga pokušamo otkriti što je ranije moguće. Ranim otkrivanjem velika je šansa da će život žene biti spašen. Svaka oboljela žena ima 100% šansu preživjeti i ozdraviti. Stoga se probudite i postanite sebi bitne. Već sljedeću subotu 1. travnja kreće ljetni plovidbeni red za Lokrum. Zimski su mjeseci bili prilično naporni za djelatnike ove javne ustanove jer radilo se na obnovi brodova koji bi posjetitelje trebali dočekati u novom ruhu. Detalje za Dnevnik otkrio voditelj službe pomorskog prijevoza Jere Skorin. Svega nekoliko dana dijeli nas od novog plovidbenog reda koji bi i ove sezone trebao Lokrum približiti kako domaćima, tako i posjetiteljima. Pripreme su još u tijeku, a da je zima bila prilično intenzivna, priznaju i iz javne ustanove Rezervat Lokrum. Brod Skala je već stigla u Gruž. Konkretno, evo, intenziviraju se radovi na palubi, obzirom da smo imali zaista u godinu zahtjevni remont u brodogradilištu Betini. Tako da brod Skala je za sada tu spreman je. Uglavnom, brod Argos je svakako tu. Cijelu zimu smo i plovili na kraju krajeva s tim brodom. Tako da, evo, 1.4. mi smo spremni za plovidbu. Brodovi Zrinski i Skala svake godine idu na remont na Korčulu, dok Argos je jedini ima dozvolu za prijevoz gosti u zimskom periodu, ističe Skorin. Obzirom da su to drveni brodovi, znamo da su jako stari, preko 50 godina, njihov remont je uglavnom i uvijek dosta zahtjevan. Mislim, zaista se vodi računa o sigurnosti, prvenstveno o sigurnosti putnika i posade, naravno. Tako da mogu reći da se u te brodove dosta, zaista dosta ulaže i dosta ih se pazi. Mislim, na kraju krajeva i znamo koliko nam vrijedi, koliko nam donose i koliko ih ljudi iz Dubrovnika na kraju krajeva vole. Konkretno što se tiče Skale, promijenili smo praktički cijelu palubu na provenom dijelu i dio palube u putničkom prostoru. I to su praktički radovi trajali do prije par dana, zato se sad u stvari intenziviraju radovi oko pituravanja, tako bojanja, tako da bi bilo sve spremno na kraju krajeva za sezonu. Što se tiče Zrinskoga, isto tako velik dio palube je u putničkom prostoru, onom srednjem dijelu, promijenjen, zato što smo mijenjali onaj tunel, odnosno ulaz u strojarnicu. A floti brodova koji voze na Lokrum uskoro bi se trebao pridružiti još jedan. U tijeku je njegova gradnja, a povezivač Arboretum Trsteno i Lokrum. To je u stvari projekat Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. To je katamaran kapaciteta 50 putnika na hibridni pogon. U tijeku je završavanje, odnosno varenje kompletnog trupa i nadgrađa broda. To se privodi kraju, sada slijedi opremanje broda. Neki rok za izgradnju je kraj 6. mjeseca i ja vjerujem da će to biti u ugovorenom roku gotovo. Brod za Lokrum iz stare gradske luke polazit će svakih uru vremena, a posljednji je s otoka za grad u 18 sati. Svi koji žele kupiti ulaznicu ili produljiti gradski pokaz to mogu učiniti u prostoru Luže pokraj blagajne Kina Sloboda i to od ponedjeljka 27. ožujka od 9 do 17 sati. Sutra kreće ljetni red letenja u zračnoj luci Dubrovnik, no povijesna jezgra grada već vrvi turistima. Stigli su iz svih krajeva svijeta, a pred našim kamerama otkrili su zašto baš Dubrovnik. Došao sam ovdje vidjeti grad, jako je lijep, posebno stari grad. Sve je savršeno. Došli smo jučer, idemo sutra, ali najljepše su mi tvrđave i more. Why we came?
Zašto smo došli? Pa na turi smo. Ovo je jako atraktivan grad, ali i država, posebice u Belgiji. Drago nam je da smo tu. Sve što smo vidjeli bila je jedinstvena prilika. Ja putujem već mjesecima. Hrvatska je nevjerojatna zemlja. Čula sam puno o Dubrovniku, pa sam došla provjeriti. Ovdje sam 3 noći, kažu da je to previše, no ne bih se složila. Upravo sam se kupala u vašem moru i apsolutno ga obožavam. Tu smo s grupom na putovanju jer smo željeli posjetiti Hrvatsku, a Dubrovnik je bio grad kojeg smo najviše željeli vidjeti. Moj brat je biciklom došao iz Švedske, mi smo ga došli podržati. Jučer smo plivali, more je hladno, ali svakako toplije nego u Švedskoj. Došao sam ovdje s kćeri i sinom, a onda nastavljamo dalje po vašoj obali. Jako volim ovaj grad. Sviđa mi se što nema gužve. Volim vaše more i zidine. Ma stvarno je biser Mediterana. Noćas počinje ljetno računanje vremena, što znači da ovaj vikend spavamo sat vremena manje. Jesu li građani spremni na kraće spavanje i je li im draže zimsko računanje vremena, otkrili su našem Emersonu. To meni ne odgovara, ali ja se tako i tako jutro rano budim, pa onda mi je sve jedno, ali isto ne odgovara. Sutra idem u crku i onda je sat, nije to u redu. Ne znam, za mnoge, mislim i za sve općenito ljude koji rade i to, ne znam, ali dižem se rano. Postane ovo zimska, evo već se ujutro vidi 5:30, to se već vidi, a kad sad dođe, kad se promijeni sat, neće se viđe. Pa slušajte, meni je najbitno da su svi ljudi živi i zdravi. Kako je vrijeme, to nije bitno. Bitno da su ljudi sretni, živi, zdravi da rade. A ja bih ipak volio da se ostane kako je, na zimskome. I da više se o tome ne priča, ne govori i to je to. Paša mi zato što volim duže dane i da je više sunca i ljetno računanje vremena. Volila bi da ostane cijelu godinu ljetno, znaš, ovako računanje. Pa ja mislim da je bolje ovako. Iako mnogi kažu da je bolje da se mijenja. Kako da se ne mijenja? Ljetni ili zimni? E, da se mijenja. Da se prilagođava godišnjim dobima. Isto i mi se prilagođava. Evo sad se moram šišati. Jedino što je dobro što spavamo sad duže, ali ja to stvarno ne osjetim. Svakako se ujutro dižem za posao, sad duže, sad kraće, sasvim sve jedno. I stvarno nisam meteoropat, tako da mi stvarno nije važno. Pa ne, vječno se to raspravlja u europskoj direktivi, hoće li se promijeniti ili neće, ali evo vidjet ćemo. Oni se nikako dogovoriti, ne mogu se dogovoriti oko važnijih sati, a kako će se oko važnijih stvari ispričavam se, kako će se dogovoriti oko mijenjanja sata, neće. Pa u redu je možda malo prevelika komplikacija, mislim ne bi vjerojatno ni smetalo da cijelo vrijeme ostane na istom, ali kažem svejedno da je duži dan. Ja mogu spati po danu, nije problem. Više spavati. Policijski službenici postaje prometne policije Dubrovnik nastavljaju sa svojim preventivno-represivnim aktivnostima, pa su tako u popodnevnim satima u Gospinom polju postavili poligon sigurne vožnje za motocikle, prvi takav na području ove županije. Građani su tako mogli isprobati svoje motoričke sposobnosti. Sunčani i lijepi dani svake godine na ulice izmame sve više vozača vozila na 2 kotača. Stoga su danas građani imali priliku isprobati svoje motorističke sposobnosti na poligonu sigurne vožnje u Gospinom polju. Razlozi dolaska su razni. A nije stvar, hoćeš li naučiti nešto novo ili nećeš, treba ponoviti ono staro što znaš. Treba, no znanje treba obnavljati uvijek i prvu pomoć i sve to. Mas puta se desi, ne daj Bože, nađeš nekoga na cesti u nesrećnom ratu, obije motor, može biti auto, bilo što da pomogneš čovjeku. Nekoliko puta sam bio, odlučio sam se doći, tako mislim da bi trebao tu biti. Nije mi bila nekakva posebna odluka. Važno je, ako i ne pomaže, važno je pokušati, jer zna se koliko ljudi strada s motora i tako.
pogotovo na početku sezone, kad se pogleda malo statistika, to je jako teško. Svako, a mi najbolje to znamo iz klubova, zato što svako malo dobijemo neku informaciju da smo izgubili nekoga prijatelja, poznanika i tako dalje. Tako da mi smo možda malo osjetljivija skupina prema tome svemu. Mislim da na svemu treba raditi da bi se te stvari spriječile. Pa kažu, vozi sporo, to niko ne sluša, ali savjet, evo ja ću dati savjet, kao opremu treba imati. To je prvo i osnovno, treba imati opremu i treba biti pažljiv koliko toliko, jer puno auta ima, puno ima drugih sudionika u prometu, ne možemo vidjeti i utjecati na sve stvari, evo, od kvalitete asfalta koja nam je nikakva, pa do svega drugog. Ono na što se barem može pokušati utjecati je smanjenje prometnih nesreća sa smrtnim ishodom, što se odnosi i na vozače motocikala. Moram reći da postaja prometne policije prvenstveno provodi te neke preventivne aktivnosti, tako da to daje i rezultate. Recimo, ono što možemo reći da smo 2022. godine imali negdje oko 105 prometnih nesreća u kojima su sudjelovali vozači mopeda i motocikala, ali ono što nas posebno veseli da u odnosu na 2021. godinu nije bilo poginulih osoba u prometnim nesrećama. To je ono što mi radimo, to je jedna sustavna prevencija gdje sa jednom kombinacijom te represije i prevencije dolazimo do ovakvih rezultata. No ukoliko ipak dođe do nesreće, poželjno je pomoći unesrećenom. Kako to napraviti na pravilan način? Na vježbama je pokazao medicinski tehničar hitne pomoći Dubrovnik Silvestar Rold. Biti glavnina je skidanje kacige i očuvanje kralježnice i eventualno nekakvih većih krvarenja. Kako se pravilno skida kaciga unesrećenoj osobi na motoru? Znači, uglavnom postoji, znači, postoji hvat gdje se s tim osigura sami vrat. Otkopča se sama kaciga, znači se kaciga rasteže i polako se skida zibajući se, znači, preko tijemena pa preko nosa, tijemena nosa i onda se skida pomalo. Drugi je ovo put da se održala akcija poligona sigurne vožnje. On također pruža mogućnost vozačima koji su u procesu polaganja vozačkog ispita da uz stručno vođenje savladaju i izvježbaju elemente s poligona vozačkog ispita, poput osmice, slaloma, kontroliranog pravilnog kočenja, držanje ravnog pravca i sl. U nastavku dnevnika donosimo vam ove vijesti. Obnova zgrade Županijskog suda u Dubrovniku još na dugom štapu. Unatoč valjanoj građevinskoj dozvoli iz 2020. od radova još ništa, a zgrada predstavlja opasnost za sve prolaznike. Nedjelja u znaku promjenjivog vremena, u nadolazećem tjednu kiša i pad temperature. Povodom druge godišnjice smrti Dubravka Čikora večeras od 20 sati emitiramo film Heroj ulice, posvećen upravo legendi dubrovačkog i hrvatskog automobilizma. Obnova zgrade Županijskog suda u Dubrovniku ostala je samo mit jer od radova do sad, unatoč izdanim dozvolama, još ništa. Riječ je o višemilijunskim radovima koji su prijeko potrebni zbog odvijanja sudskih procesa, no iz nekog razloga do danas nisu započeti, a zgrada je svakim danom sve veća opasnost za prolaznike. Optuženici, tuženici i svjedoci u zgradu suda u Dubrovniku ulaze na isti ulaz, dijele zajedničke prostorije, a onda ulaze u sudnicu. Da ta činjenica predstavlja u najmanju ruku nelagodu, a može se reći i veći problem, nije potrebno posebno naglašavati, no sve bi se to trebalo riješiti obnovom te zgrade izgrađene još 1980. Odnedavno su pored zgrade postavljeni znakovi koji upozoravaju prolaznike na mogućnost urušavanja, stoga je prilično očito da je obnova prijeko potrebna. Za sve je nadležno Ministarstvo pravosuđa i uprave, a projekt bi sukladno ugovoru iz 2018. trebali sufinancirati grad s 35%, a županija s 10%. Na naš upit o napretku ovog projekta iz županije odgovaraju sljedeće. Što se tiče sudjelovanja Dubrovačko-neretvanske županije u financiranju, odnosno kako ste i sami istaknuli ranije dogovorenog sufinanciranja projekta, mi ostajemo pri tome te smo spremni participirati u sufinanciranju, a u skladu sa svojim mogućnostima. A baš je za naše kamere prije skoro dvije godine župan istaknuo kako je cijena projekta drastično skočila. Malo se to s jedne strane otegnulo, s druge strane se pokazalo da to nije baš dovoljan zahvat. On je bio nekih, mislim, 7 ili nešto milijuna predviđen. Međutim, kod projektiranja se utvrdilo da treba ići u veće zahvate i sad se procjenjuje da će taj zahvat biti puno veći i da će biti oko 22 milijuna kuna.
O statusu projekta i županije nisu otkrivali detalje, već su nas uputili na resorno ministarstvo iz kojega na naš upit još nije pristigao odgovor, no jest sa Županijskog suda u Dubrovniku. U svezi vašeg upita od 23. ožujka 2023. obavještavamo vas da ovaj sud u projektu obnove zgrade pravosudnih tijela u Dubrovniku posjeduje jedino građevinsku dozvolu od 3. prosinca 2020. izdanu od Upravnog odjela za izdavanje i provedbu dokumenata prostornog uređenja i gradnje grada Dubrovnika, koja je postala pravomoćna 31. prosinca 2020. Dakle, postoji pravomoćna građevinska dozvola stara skoro 2,5 godine, no radovani na vidiku. Posljednji put kad smo izvještavali o ovoj temi u rujnu 2021. iz ministarstva su najavljivali javnu nabavu za izvođenje radova, nakon čega bi započeli građevinski radovi. Godinu i pol kasnije nepoznato je je li se projekt maknuo s mjesta, a nepoznato je i je li grad uopće zainteresiran za sudjelovanje u ovom projektu, jer nije se tako činilo kad smo gradonačelniku posljednji put postavili to pitanje. Vi ponovno zaboravljate da se mi nalazimo u vrijeme otežanog funkcioniranja i financiranja. I kao da za vas korona ne postoji. Dakle, osim onoga što izvještavate da korona kao bolest postoji, da imamo određeni broj zaraženih, vi kao da zaboravljate da je grad Dubrovnik gotovo izgubio jedan proračun u ovom korona razdoblju. Kad se financijski prihodi stabiliziraju, u tom trenutku možemo početi razgovarati o nekim novim investicijama. Sudbina ovog projekta bit će jasnija kad zaprimimo odgovore resornog ministarstva, no ono što je neosporno jest da je obnova prijeko potrebna, kako za izgled zgrade, tako i za način rada suda. Naime, obnovom su predviđeni odvojeni ulazi za optuženike i tuženike, proširenje postojećih sudnica i zatvora. Prema posljednjim najavama iz ministarstva, radovi su već trebali krenuti, a bili bi gotovi do 2024. Sustav odvajanja otpada u Dubrovniku i okolnim općinama uopće nije zaživio. Otpad se ne odvaja ili se odvaja u jako malim postocima. No to nije slučaj u maloj općini Orebić. Oni su naime rekorderi, odvajaju čak 49% otpada. Kombinirani sustav odvajanja otpada uskoro bi trebao zaživjeti na dubrovačkom području, no puno se najavljuje, isto toliko se planira, a konkretnih smjernica do danas ipak nema. Trebali su građani prema brojnim najavama već rukovati novim pametnim karticama koje bi im omogućile otvaranje još pametnijih spremnika za otpad. No jedino što se po gradu može vidjeti jesu velike hrpe miješanog komunalnog otpada. I dok se u gradu Dubrovniku čeka da građani sami postanu svjesni odvajanja prije konačne primjene najavljenog sustava, provjerili smo kakvo je stanje svjesnosti u okolnim općinama. Nikad niste zadovoljni, jednom poslu ne možete biti 100% zadovoljni, ali mi smo stvarno, koliko znam, u samom županiji najviše odmakli. Imamo reciklažno dvorište koje smo napravili. Znam da ćemo sigurno u sljedeću možda godinu i po dvije dana, to će biti postupak se približiti brojkama onih koji su zadovoljavajući, možda 60-70%. A upravo je realizacija reciklažnog dvorišta, kako otkrivaju iz općine Župa Dubrovačka, jedan od projekata čija se realizacija uskoro očekuje. U Čibači iza poslovne zone čekamo usvajanje izmjena i dopuna prostornog plana i završetak ovog projekta, tako da bi s time u stvari mi imali neku cjelovito rješenje na osnovu kojega bi onda mogli dodatno educirati građane. Ipak ni Župa se ne može pohvaliti najboljim postotkom svjesnosti svojih mještana. Pa iskreno nije još dovoljno dobra situacija, još će trebati za to vremena, koraci su napravljeni, mobilno reciklažno dvorište koje smo dobili u suradnji s fondom i sa čistoćom funkcionira, još uvijek smo nažalost na ovom jednomjesečnom odvozu glomaznog otpada, koristimo i reciklažno dvorište u gradu u dogovoru sa gradom i sa čistoćom. To će isto koji svugdje biti borba, najkraće rečeno, jer neko će prihvatiti odmah, neko neće iz inata i trajaće isto ko što na Krku traje preko 20 godina. Zanimljivo je kako je Orebić, kao naselje i općina na poluotoku Pelješcu koja broji više od 4000 stanovnika, svjesnija od svih dubrovačkih općina kada je riječ o odvajanju otpada. Pa koliko sam upoznat u komunikaciji i dokumenat koji imamo i sa direktorom komunalnog poduzeća gospodinom Jurjevićem, mi smo negdje na 49%. Ali mi smo radili pripreme za to, jer općina Orebić sa komunalnim poduzećem je već 2018. godine napravila čipiranje kanti. Znači, mi smo 1.6.2018. napravili čipiranje kanti i omogućili svakom domaćinstvu, gotovo 80% već te godine, da svako domaćinstvo ima plavu, žutu i zelenu. Ipak finalnim produktom općine Konavle nisu zadovoljni, jer, kako ističe Lasić, isplativost nije onakva kakvoj su se nadali.
Velike količine smo sakupili papira, plastike i svega ostalog, ali troškovi transporta tamo gdje bi ga trebalo transportirati su ogromni. Dakle, to je jedan veliki, veliki problem koji treba rješavati na nivou države kroz subvenciju, ne znam što već, jer je to za nas uistinu neisplativo, što bi trebalo biti obratno. Znači, kad se odvaja otpad, trebalo bi se svi ti troškovi pokriti, čak da mi nešto jeli, i u prihodu imamo. Na ništa se građani ne mogu naviknuti preko noći. Bitno je, kako pojašnjava načelnik općine Orebić, imati strpljenje i polako usađivati navike. Pa, počeli smo rano, 2018. smo omogućili pučanstvu uvjete, znači sve spremnike svih boja i onda polako edukacije, vrijeme, strpljivost. Prve godine je bilo strašno puno problema i sad ih imamo, ali svake godine je sve manje, manje i manje. Činjenica je da se ni grad Dubrovnik ne može pohvaliti s 12% odvajanja komunalnog otpada, dok su drugi hrvatski gradovi većinom na oko 70%. Europska unija nas pritišće, penale već plaćamo, pa ostaje posljednja nada da će bar 500 milijuna vrijedan projekt Centra za gospodarenje otpadom, koji svjetlo dana neće ugledati još koju godinu, građanima jednog dana biti zeleno svjetlo za nove početke ispred kućnog praga. Iako su iz Zavoda za mirovinsko osiguranje obećali isplatiti božićnu novčanu pomoć osobama s invaliditetom, to se još uvijek nije dogodilo. Predsjednica Udruge slijepih naše županije Rosa Matić ponovno pred našim kamerama ističe kako će u buduće teško vjerovati obećanjima. Neisplata božićne novčane pomoći osobama s invaliditetom koje takvu vrstu pomoći primaju preko Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje ponovno se aktualizirala. Naime, iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje rekli su kako će se novac isplatiti najkasnije u ožujku. No, kako kaže predsjednica Udruge slijepih Dubrovačko-neretvanske županije Rosa Matić, na isplatu još uvijek čekaju. Evo, iskreno rečeno, ne, niti smo dobili odgovor zašto ne. Bit ću iskrena, mi smo se već pomirili s tim da od toga nema ništa, pa smo se znali ono zezati, možda bude uskrsnica. Ali ja mislim da od toga nema ništa. Oni sad trenutno rade na osobnom asistentu, videćem pratitelju da to pošalju u zakon, a kakav će biti inkluzivni, i to spominju, i što mi je najčudnije, da će nas morati opet ponovo sve vještačiti da nije slučajno neko progledao. Ističe i kako ih ovakvo ponašanje i odnos prema osobama s invaliditetom ljuti. Jer mislim, malo je ružno, mene zaustavljaju, pitaju jeste li riješili, ja kažem da nismo, jer malo je ružno začuti, vidjeti da brat i sestra slijepe osobe žive zajedno, jedno je dobilo tu 1000 kuna, jedno nije, zato što ona prima preko mirovinskog tuđu njegu i pomoć, a on prima preko centra. Kaže i kako će potaknuti ovim iskustvom teško vjerovati budućim obećanjima. Ja sam vama ono više puta naglasila, hvala dragom Bogu što ja ne ovisim o tom jednokratnoj pomoći, da ja mogu, jer ne živim jednokratno, živim svaki dan kao i oni. Tako da ako bude što poboljšanja, svaka čast, za svaku pohvalu, to je isto kao i ovo što se događa. Ako ste primijetili u Saboru, mislim, za ove roditelje, njegovatelje, mislim, čemu to ta sva scena i to sve skupa, ja sam strašno razočarana. Novac je to koji su osobe s invaliditetom trebale dobiti prije nekoliko mjeseci. No ako je vjerovati obećanjima iz Zavoda za mirovinsko osiguranje, do kraja ovog mjeseca korisnici će novac dobiti. I stigli smo do sporta. Malonogometaši Skvera poraženi su u derbiju 17. kola prve Hrvatske malonogometne lige od Dolmisuma 2-1. Unatoč podršci više od 700 navijača, momčad Antuna Bačića upisala je drugi uzastopni poraz. Mislim, dojma sam, smo veći dio susreta bili bolji, ali na kraju se realno sport, futsal koji svaki drugi sport igra za golove, i definitivno da ne možemo biti zadovoljni porazom. Mislim da drugi dio sezone igramo sve bolje i bolje. Danas smo odigrali fantastičnih uvodnih 20 minuta, možda i najboljih u cijelom ovom dijelu, ali šta je tu je. Bilo je 0-0, šta je išla utakmica dalje. Definitivno da je nešto veći pritisak bio na nama i eto, nismo uspjeli pod tim pritiskom reagirati najbolje. Ostaje zadnje kolo gdje opet na kraju cijele priče možemo doći do te druge pozicije koju ako se poklope rezultati, koju želimo, ali ako i ne dođemo do nje, ja sam rekao već prije, na kraju bitna je pozicija, ali ipak je puno bitnije ući zdrav i u dobroj formi u play-off. Je, stvarno jedna infarktna utakmica.
u kojoj su stvarno i da je otišlo na stranu domaćina ne bi bilo nezasluženo. I naš vratar je stvarno bio odličan, futsal, nadam se stvarno da su gledatelji uživali, pune tribine, pravi futsal dekor, Gospino polje. To je jednostavno, teško je ovdje izvući pobjedu, ali eto, neke stvari koje možda smo i ranije zaslužili, danas su nam se vratili u ovu utakmicu u Dubrovniku. Tako da čestitke stvarno svojim momcima, patili smo, na kraju smo uspjeli zadržati ovo vodstvo i ipak, rekao bi, željom zasluženo odnijeli tri boda u Omiš. 2023. bit će rekordna za tenis klub Raguza. Na zemljanim terenima u Gospinom polju ove godine planirana su čak 23 turnira, a od toga 4 međunarodna. Zanimljivost je kako će uskoro započeti drugi najjači turnir u povijesti u gradu Dubrovniku. Osmijeh na licu predstavnika tenis kluba Raguza, raspoloženje i više nego dobro, a kako i ne bi bilo kad će na ove zemljane terene od travnja pa sve do prosinca nastupiti oko 1000 natjecatelja. Evo, ove godine opet imamo rekordnu godinu, 23 turnira, od tega imamo 4 međunarodna turnira, imamo ITF 25.000, imamo Dudball, imamo juniorski ITF i imamo ove godine prvi put je ženski ITF za naše cure za razvoj. Od tih ostalih turnira 23 imamo još 2 veteranska turnira i imamo još 17 turnira što se tiče juniorskog kadra, znači od 8 do 18 godina. Pohvaliti se mogu tenis klubu Raguza kako je njihov rad prepoznat, pa je tako ITF turnir vrijednosti 15 ove godine povećana čak 25.000 dolara. Pa evo sad smo u završenim pripremama za taj turnir, znači ove prošle godine smo po prvi put organizirali ITF 15.000 dolara, ove godine smo već digli skalin gore, znači idemo na 25. Dobili smo pohvale, dobili smo nagrade, uz pomoć Saveza smo dobili dodatna sredstva, tako da ove godine dižemo jedan skalin gore. Specifična stvar tega turnira je što je to prvi najjači turnir nakon ATP Challengera Dubrovnik, koji je bio u Dubrovniku prije 10-15 godina, tako da je to momentalno najjači turnir koji ikad, drugi najjači koji ikad organizira u gradu Dubrovniku. Sve započinje u sljedeći četvrtak, kada natjecatelji dolaze na prilagodbu, ali i pripreme. Prava natjecanja počinju u nedjelju sa kvalifikacijama koje će trajati 2 do 3 dana, a glavni dio događaja počinje od utorka kada počinje glavni dio ždrijeba. I igrat ćemo cijeli sljedeći tjedan do nedjelje. Ne znamo još kada će biti finale, to je specifično nedjelju i Uskrs, tako da moramo još dogovoriti sa supervizorima i sve skupa kako ćemo to organizirati. Oko 1000 natjecatelja, 23 turnira ove godine, a sve na 5 zemljanih terena. Granice prema ovim najavama čini se ne postoje, a cilj je, kako ističu, samo jedan. U sve navedeno, ove godine napraviti i 6. teren. Jutros na bazenu u Gružu zanimljiva pripremna utakmica i ujedno nastavak suradnje Korčulanskog plivačkog kluba i vaterpolo kluba Cavtat. Donosimo detalje, ali očekivanje u oči velike završnice prvenstva Hrvatske. Pa ovo je, za 7 dana nam slijedi finale prvenstva Hrvatske u ovoj kategoriji Nade i pošto imamo s KPK zaista već nekoliko godina izuzetnu suradnju, onda smo s njima dogovorili ovaj jedan trening jer KPK je izvanredna ekipa, vrlo kvalitetna i onda će i njima i nama ovaj sparing utakmica, trening utakmica doći jako dobro kao nekako, ajmo reći, završna priprema pred prvenstvo. Očekivanja? Pa očekivanja su za početak polufinale, a onda ćemo ići dalje. Ali pošto je KPK i Cavtat su bili prošle godine finalisti, očekujem da i ove godine i mi i oni budemo visoko. A sad vidit ćemo. To su mala djeca, tu su oscilacije moguće. Ali samo da budemo, ako Bog da, zdravi, pa se možemo nadati da će biti dobro. A je, to je stvarno jedna super suradnja koju stvarno njegujemo i izuzetno mi je drago što imam suradnju sa njihovim trenerom, gospodinom Pavlom Pulićem. Ovog puta smo dogovorili trening utakmicu kao priprema za nadolaziće prvenstvo Hrvatske za Nade koje se održava u Splitu sljedeći tjedan. Njihova očekivanja visoka, a vaša? Također, ja se nadam da će to opet biti onaj klasiko u finalu. Nadam se pravoj prijateljskoj, fair sportskoj borbi, pa neka pobjedi bolje. Mi ćemo ove godine predstavljati VK Cavtat na turniru u Splitu za 2011. godište. Vidjeli smo grupe, nadamo se dobrim rezultatima. Naporno treniramo, došli smo u Dubrovnik, vidi kakvi smo sa Cavtatom. I mislimo da ćemo biti tu negdje, da mi budemo drugi ili prvi, a isto tako i oni.
Ovih dana mogli smo uživati u sunčanom i iznad prosječno toplom vremenu, no već od sutra stiže promjena. U prvom dijelu dana barem djelomice sunčano, ujutro na kopnu ponegdje s maglom. Od sredine dana postupan porast na oblake sa zapada s kišom najprije na sjevernom Jadranu, a tijekom noći i drugdje. U noći vjerovatno i lokalno biljnja kiša te izraženi pljuskovi s grmljavinom, osobito na sjevernom Jadranu u Gorskom Kotaru. Zapuhat će umjereni ponegdje jak jugozapadni i južni vjetar, a na Jadranu i jugo. Najniža temperatura zraka na kopnu od 2 do 7, na moru između 8 i 12, a najviša dnevna uglavnom od 15 do 20 Celzijevih stupnjeva. Većinom suho i djelomice sunčano zadržat će se na krajnjem jugu Hrvatske. Uz tek malu vjerovatno za neki kraći lokalni pljusak. Puhat će umjeren južni vjetar i jugo, a danju će biti manje toplo. Jutro u gradu djelomice sunčano, temperature zraka od 11 do 16 Celzijevih stupnjeva. Puhat će slab do umjeren sjeveroistočni vjetar, popodne će se izmjenjivati sunčana i oblačna razdoblja. Vjetar će okretati na južni, a temperature zraka do 17 Celzijevih stupnjeva. Noć oblačna uz jačanje juga i temperaturu zraka do 19 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu promjenjivo i vjetrovito, jako i olujno jugo i oštro u ponedjeljak će zamijeniti bura i tramontana. Mjestimice kiše na sjeveru može biti već u drugom dijelu subote, a u ponedjeljak posvuda češća, ponegdje i obilnija praćena grmljavinom. Utorak, razvedravanje. Zahladjeće osobito danju na sjevernom dijelu i jutra će biti manje topla. Na području većeg dijela zemlje biometeorološke prilike će i dalje biti razmjerno povoljne. Za razliku od prethodnog dana, povoljne biometeorološke prilike očekuju se u prvom dijelu dana. U drugom dijelu dana meteoropati će osjetiti posljedice pada tlaka zraka i jačanja južine, što će pojačati njihovu razdražljivost i oslabiti koncentraciju. Pratili ste dnevnik. U nastavku programa od 20 sati ne propustite film Heroj ulice, posvećen drugoj godišnjici smrti legende dubrovačkog i hrvatskog automobilizma Dubravka Čikora. Hvala vam na pažnji, poštovani gledatelji, i srdačan pozdrav!